I ovih napokon na stazi predvođenja našim safety carom Powered by Selecta Prima. Ti su nam naši vozači, dakle sa brojem 5 Ante Perković u Kockici. Sa brojem 3 tu nam Ivor Kapetanović, sa brojem 4 Mario Bakula, sa brojem 5 rekli smo dakle Ante Perković, sa brojem 7 Mario Falamić, Nissan 200 SX, broj 8 je Kristijan Murgić, BMW E28, broj 9 Marko Brkačić, BMW E36, Goran Šorak sa brojem 10 u Kockici, Ivo Znaor sa brojem 11 BMW E30, sa startnim brojem 12 Tihomil Iskra u Ajkuli, sa brojem 13 Tonči Laura u Kocki, sa brojem 14 Matijaž Podboršek Sierra RS 200, Marko Đurić sa brojem 15 u Hačiju, sa brojem 16 Zoran Savić u Kocki, Uroš Berdajs sa brojem 18 u E36, Marino Pirić, dame i gospodo, organizator drifta